Pozdravimo odstupajuću rektoricu, profesoricu doktoricu Dijanu Vican i nastupajućeg rektora, profesora doktora Josipa Paričića. Uvaženi rektore, uvažene rektorice, svi vi koji ste već spomenuti sa svim čašću što imate, poštovane dame i gospodo. U ovoj svečanoj prigodi želim još jedanput zahvaliti profesorici Vican na njezinom profesionalnom i akademskom radu, na iskrenom partnerstvu i stvorenim novim trajnim vrijednostima za našu zadarsku i čitavu hrvatsku zajednicu. A u ovoj prigodi posebno ističem i odajem dužno priznanje na kontinuiranom rastu broja sveučilišnih odjela, izgradnji sveučilišne infrastrukture, ali i nizu započetih budućih projekata koji su rezultat predanog vođenja ove uzorne ustanove. Došao je trenutak izraziti zahvalnost odstupajućoj rektorici, profesorici doktorici Dijani Vican, koja je dužnost rektora sveučilišta u Zadru obnašala od 1. listopada 2015. do 30. rujna 2023. godine. Predajemo vam poklon u znak zahvalnosti za sve što ste svojim mandatima učinili za sveučilišnu zajednicu. Bliži se vrhunac današnje svečanosti. Dosadašnja rektorica, profesorica Vican, predat će nastupajućem rektoru, profesoru doktoru Josipu Paričiću, koji će preuzeti visoku, časnu, zahtjevnu i odgovornu dužnost čelnika naše sveučilišta. Ovaj svečani čin slijedi stoljetnu tradiciju starog dominikanskog sveučilišta Universitas Studiorum i Albertina, simbolički se označava predajem insignija kojima se novi rektor formalno uvodi u svoju dužnost. Molimo stupajuću rektoricu, profesoricu doktoricu Dijanu Vican i nastupajućeg rektora, profesora doktora Josipa Paričića, da zauzmu svoja mjesta sučelice jedan drugome za primopredaju rektorskog lanca. Ovaj svoj put i mandat koji je predamnom mogu doista u obliku metafore prispodobiti kao put i plovidbu u jednom brodu. To je brod sveučilišta u Zadru koji čini vrijedan posao. Koliko god zapovjednik broda bio umiješan i bio opremljen znanjima, ništa ne može napraviti bez svojih časnika i dočasnika, bez profesora, administrativnog i tehničkog osoblja.
ništa ne može napraviti bez onih zbog kojih smo i radi kojih smo ovdje, a to su studenti.